Vučiću, niti o HDZ-u. Dakle, čuli smo vas tu noć, čuli smo da hoćete doći ovdje i zajedno sa nama reći da vam je dosta. I zato ću pročitati sada poruku jedne naše sugrađanke koja je najbolje objasnila zašto smo danas ovdje. Dolazim na prosvjed jer su mi sestre i brat morali sreću tražiti vani i to na drugom kraju svijeta. Jer su oni sa svojim strukovnim školama ovdje bili zadnji i nisu mogli naći dostojno plaćen posao u struci, a posao koji vole. Jer brata nisam vidjela 5 godina, a najstariju sestru 4. Jer se mlađa sestra vratila i već gleda gdje će ići dalje živjeti jer ovdje nema što tražiti. Jer sam se neki dan slomila u razgovoru s mamom o mom stambenom pitanju. Još uvijek živim s njom sa svojih 27 godina. Radim u prosvjeti, posao koji volim, imam i mali obrt, ali si ne mogu priuštiti živjeti sama. Ne mogu ni kupiti stan, ne mogu ga ni rentati, a da nije 15 kvadrata. Jer ja koja sam uvijek govorila da želim biti ovdje, da ne želim ići van jer mi je Hrvatska prekrasna, sada stvarno više ne znam. Jer ministar koji ubije čovjeka dobije posao na fakultetu, a gospođa koja prodaje povrće da preživi završi u zatvoru jer nema papire. Zbog nepravde dolazim da vide da nam je dosta! Sigurna sam da je naša sugrađanka koja je ovo napisala ovdje s nama, ali nije sama u tome da joj je dosta. Jel nam svima dosta?